Vježbanje ćemo uvijek početi zagrijavanjem. Stanite u raskorak, uvucite trbuh, stegnite stražnicu, opustite ramena, glava ide na desno. I desno, naprijed i lijevo, naprijed i desno, natrag i lijevo, sad obrnuto lijevo, natrag i desno, naprijed i lijevo, natrag i desno, desno rame gore, popusti i lijevo, dolje i gore, dolje lijevo gore, dolje desno gore, dolje i lijevo, dolje i udahni, širite ruke u stranu, izdahnite, dignite ih iznad glave i stezat ćemo se u vis, desno i desno, dolje i lijevo, istežite se gore, istegni i lijevo, istegni i u vis, pete su na podu, i desno, i lijevo, još jedan put desno, i lijevo, i nagnite se na desnu stranu, lijeva ruka iznad glave, tipramo jedan, dva, tri, sad lijevo i jedan, dva, tri, sad desno i jedan, dva, tri, četiri, lijevo, jedan, dva, tri, ostanite lijevo i vratite se natrag u sredinu, ruke u stranu u visinu ramena, nagnemo se naprijed, jedan, dva, titramo, osam i jedan, dva, tri, četiri, ravna leđa, šest, sedam, osam i nagnemo se skroz do poda, primimo se za zglobove, vučemo se prema podu i jedan, dva, tri, četiri i pet, šest, sedam, osam. Čučnite, izvucite leđa i ruke prema naprijed, njišemo se kroz noge i jedan, izvuci i dva, izvuci i tri, izvuci i četiri, njišite se pet i šest, izvuci, sedam, izvuci, osam, izvuci i lijevom rukom na desnu nogu titraj, dva, tri, četiri, lijevo, jedan, dva, tri, četiri, desno, jedan, dva, tri, četiri, lijevo, jedan, dva, tri, u sredinu, četiri, jedan, dva, tri, četiri i čučnite, prilijepite dlanove u spod, pružamo koljena, ne odižemo dlanove spoda, i gore, i popusti, i gore, i popusti, i gore, i popusti, i gore, i popusti. Odšetajte se na rukama malo prema naprijed, u piramidu, visoko se dignite na prste, radit ćemo sad petama i zglobovima, prema dolje i dolje, gore, pete, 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 dolje, gore, još malo, dolje, gore, pete, dolje, gore i vratimo se natrag, provučemo ruke s unutrašnje strane nogu i za peta oslonimo se. Titramo stražnicom prema podu, jedan, dva, tri, četiri i pet, šest, sedam, osam. Ostanemo časak, još osam, dva, tri, četiri i pet, šest, sedam, osam, joj, to je boljelo. Ostanite nagnuti naprijed, polako ispružamo koljena, dižemo se u početni položaj, kralježak po kralježak, vrlo polako. Jedan, dva, tri, četiri, pet, šest, sedam, osam. Sad ćemo raditi malu aerobičnu seriju. Trčite na mjestu i trčite. Jedan, dva, tri, četiri, pet, šest, sedam, osam, još. Dva, tri, četiri, pet, šest, skok na van. Jedan, dva, tri, sedam, sada tri, i je, dva, tri, četiri, pet, šest, sedam, osam, još, tri, četiri, pet, šest, sedam, osam, koljena, četiri, pete, dva, tri, četiri, koljena, dva, tri, četiri, pete, dva, noge
stranu, desna, lijeva, desna, lijeva, desna, lijeva, desna, lijeva, još. I vratite se u sredinu, lagano na mjestu, polakše, malo polakše, još. I umirite se sasvim, opustite glavu prema dolje, pa ramena, pa trbu, čučnite, prilijepite dlanove u spod, istezat ćemo koljena, ispruži koljena, popusti dolje i ispruži, i popusti dolje i ispruži koljena i popusti dolje i ispružite koljena i popustite dolje. Odšetajte se na rukama naprijed u piramidu, noge su skupa, podignite lijevu petu, stavite lijevo koljeno, a desnom petom titrajte prema podu 4 puta. 1, 2, 3, 4 i druga. 2, 3, 4 i desna. 2, 3, 4 lijeva. 1, 2, 3, 4 desna. 1, 2, 3, 4 zadnji lijeva. 2, 3, 4 i vratimo se natrag. Čučnite, uhvatite se za zglobove. I stegnite kičmu, izvijte se u luku. Ispružite koljena, glava i brada prema stropu, stražnica prema stropu, izdržite, izgrbite leđa i popustite, čučnite i još, izvite leđa, glava prema stropu, stražnica prema stropu, izgrbite i popustite. Vratimo se lagano u početni položaj, kralježak po kralježak, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 i udahni i popusti. Mali raskorak, stegnemo stražnicu, uvučemo trbuh, izvučemo ruke sa strane u visini ramena, okrenemo dlanove prema gore kao da smo se naslonili na 2 suprotna zida, kružimo rukama prema napred 8 puta. I je, 2, 3, 4, 5, 6, 7, natrag, je, 2, 3, 4, 5, 6, 7, zglob dole, 2, 3, 4, 5, 6, 7, natrag, je, 2, 3, 4, 5, 6, 7, dlan prema stropu, napred, 3, 4, 5, 6, 7, natrag, je, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, ruke gore, dole, i gore, i dolje, i gore, i dolje, i gore, dolje, i gore, dolje, i gore, ostanemo dolje, izvučemo ruke sa strane, stisnemo šake, podlakticama i šakama prema prsima. I unutra, i van, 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 još, i unutra, i van, i unutra, ostanemo vani. Rotiramo ruke od ramena prema šakama, prema napred i prema napred. Natrag i napred, natrag i napred, i napred, natrag, sad šakama na rame, ruke visoko iza sebe izbacimo, na rame, iza sebe, na rame, iza sebe, na rame, iza sebe, na rame, iza sebe, još na rame, iza sebe, na rame, iza sebe, na rame, iza sebe, zadnji na rame, iza sebe. Stanemo još veći raskorak, čučnemo, izvučemo leđa, šake i laktovi u visini prsiju, izbacujemo ruke što više možemo na natrag. I izbaci k sebi, izbaci k sebi, izbaci k sebi, izbaci k sebi. I 5 k sebi, i 6 k sebi, i 7 k sebi, i zadnji k sebi. I izvlačimo ruke prema podu što više možemo, šakama prema podu i napred, iza sebe,
Napred i za sebe i napred i za sebe. Napred i za sebe i napred, visoko lakat i još i za sebe. Sedam i za sebe, zadnji osam i za sebe. Izvučemo ruke prema podu, okrenemo šake prema podu, škarice do gore, osam. I je, dva, tri, četiri, pet, šest, sedam, osam, dolje, dva, tri, četiri, pet, šest, sedam, osam. Dijagonalno zabacimo desnu ruku, dva, lijevu, je, dva, i desna, dva, i lijeva, dva, i popustite ruke i stresite. Počnemo vježbe za strug, provjerite da li imate neki prekrivač ili neku strunjaču kako ne bi zaustavljali prije nego što dođemo do vježba na pod. Stanemo u početni položaj, u raskoraku smo, stražnica je stegnuta, trbuh je obučen, ruke su prekrižene na prsima. Nagnemo se na desnu stranu, izvučemo desnu ruku, a lijevi lakat dignemo što više možemo u vis. Titramo 20 puta na desno. Vratimo se natrag u početni položaj, prekrižimo ruke. Uvucite stražnicu. Sad. I desno. Dva, tri, četiri, i pet, šest, sedam, osam, i devet, još deset, i jedan, dva, tri, četiri, i pet, šest, osam, devet, zadnji 20, lijevo 1, 2, 3, 4 i 5, 6, 7, 8, 9, još 10 i 1, 2, 3, 4 i 5, 6, 7, 8, 9, zadnji 20. Vratimo se natrag u početnu poziciju. Nagnemo se na desnu stranu, lijevu ruku istegnemo iznad uha, a desnu ruku zaoblimo kod struka, titramo 8 puta u desnu. I 1, 2, 3, 4 i 5, 6, 7, 8, dlani za uha, 2, 3, 4 i 5, 6, 7, izvucite ruke, 1. 2, 3, 4, 5, 6, 7, zadnji 8. Vratimo se natrag u sredinu, dignemo ruke iznad glave, isprepletemo prste, čučnemo i rotiramo bokovi i ruke u desno. I 1, 2, 3, 4 i 5, 6, 7, isto lijevo, lijevo 1, 2, 3, 4 i 5, 6, 7, dlani za vrata i 1, 2, 3, 4 i 5, 6, 7, 8, izvucite ruke, 2, 3, 4 i 5, još malo 6, 7, zadnji 8, vratimo se u sredinu, dignemo ruke iznad glave, isprepletemo prste, čučnemo, rotiramo u lijevo. I 1, 2, 3, 4 i 5, 6, 7, 8. Ostanemo u čučnju, primimo se za laktove, titramo u desno 4 puta. I desno, 2, 3, 4, lijevo 1. 2, 3, 4, još desno, 2, 3, 4 i lijevo, 2, 3, ostanite lijevo, popustite ruke, rotiramo gornji dio tijela desno lijevo i desno, lijevo i desno, lijevo i desno, lijevo, zadnji desno,
lijevo i udahnite, raširite ruke sa strane, udišite, dižite ruke iznad glave i izdahnite, opustite ruke. Vježbe ćemo nastaviti na podu. Sjednemo na pod, raširimo noge najviše što možemo, ako vas noge bole, popustite malo koljena. I stegnemo se u desnu stranu, lijeva ruka iznad uha, a desna ruka je u visini struka. Nagnemo se 8 puta na desno. I 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Sad lijevo. I 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 6, desno. 2, 3, 4 i 5, 6, lijevo, 1, 2, 3, 4 i 5, 6, sad, 4, desno, 2, 3, lijevo i 1, 2, 3, sad na 2, desno, 1, 2, lijevo, 1, 2, još i desno, 2 i lijevo, 2, sad idemo čelom prema koljenima, desno, 1, 2, 3, 4 i 5, 6, 7, lijevo i 1, 2, 3, 4 i 5, 6, 7, sad na 6 i 1, 2, 3, 4 i 5, 6, lijevo, 1, 2, 3, 4 i 5, sad na 4 i 1, 2, 3, sad lijevo i 1, 2, 3, sad na 2, desno 1, 2, lijevo 1, 2, desno 1, 2, još malo, 1, 2, izvučemo se prema naprijed u početnu poziciju i stegnemo se iz struka. Ispružimo stopala, titramo 8 puta prema naprijed, čelom u sredinu prema podu. Izvucite se, sad, i 1, 2, 3, 4, i 5, 6, 7, zategni stopala, još, 2, 3, 4, i 5, 6, 7, bravo, 8, izvučemo se na naprijed, otvorimo ruke sa strane, prislonimo se natrag na ruke, tresemo noge, privlačimo ih. 8 puta čelom na koljena, zategnutih stopala. I 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Uhvatite se za nožne prste. Ostanite trenutak u tom položaju. 1, 2, još malo, 3, još malo, 4. Opustite. Istegnite se na napet, izvucite se iz ruka, ostanite jedan trenutak u tom položaju. I opustite se. Sada ćemo raditi vježbe za noge i bokove. Nadam se da vam neće biti preteške. Lezite na lijevu stranu, oslonite se na lijevi lakat, a dlanove položite na pod. Ispružite obje noge ravno, a stopalo desne noge zategnite. Nogu privlačimo koljenom prema prsima, ponovo ispružimo, odignemo i spustimo. Ajmo probati. Koljenom prema prsima, ispruži nogu, odigni, spusti. I koljenom prema prsima, ispruži nogu i odigni, spusti. I koljenom prema prsima, ispruži nogu, odigni, spusti. Sa snagom prema prsima, ispruži nogu.
nogu odigni, spusti i koljenom prema prsima, ispruži nogu i odigni malo brže prema prsima, ispruži gore, dolje i jedan, dva i gore, dolje i tri, četiri i gore, dolje još malo, ispruži i gore, zadnji i prema prsima ispruži, gore, dolje, bravo. Ostanite trenutak, sad ćemo odizat samo nogu pruženog stopala. 5, 6, 7, 8, gore, dolje i gore, dolje i gore, dolje i gore, dolje još malo. I gore, dolje i gore, dolje i gore, dolje 9, gore, zadnje, gore, odlično. Ostanite tako trenutak, odmorite se, zategnite stopalo, sad to isto, i gore, dolje i gore, dolje i gore, dolje i gore, dolje i gore, izdržite i gore, dolje još malo gore, dolje i gore, dolje 9 gore, dolje zadnji gore, dolje, bravo, ostanite trenutak, odmorite se. Sada ćemo sve to isto ponoviti na desnome boku. Radi lijeva noga. Ajmo, koljeno prema prsima. Izvuci nogu i gore. Dolje i koljeno prema prsima. Izvuci nogu i gore. Dolje i koljeno prema prsima. Izvuci nogu i gore. Dolje i koljeno prema prsima. Izvuci nogu i gore. Dolje i koljeno prema prsima, izvuci nogu, gore malo brže i gore, izvuci i odigni, spusti i prema prsima, izvuci, odigni, spusti i jedan, dva i tri, četiri i još, dva i tri, zadnji i jedan, dva i tri, samo noga, jedan, dolje i dva, dolje i tri, dolje i četiri, dolje i pet, dolje i šest, dolje i sedam, dolje još malo osam, izdržaj, devet, dolje i zadnji, dolje, odmorite, zategnite stopalo, i gore, dolje i gore, dolje i gore, dolje i gore, dolje još malo, dolje i gore, dolje i sedam, dolje još malo, dolje i devet, dolje zadnji deset, dolje, ostanite trenutak, bravo. Sada ćemo raditi vježbe za jačanje trbušnih mišića. Pazite da vam za sve vrijeme ovih vježbi trbuh ostane uvučen. Legnite na leđa, savite koljena, razmaknite noge, noge i stopala paralelno. Desna ruka iza glave, lijeva među nogama, dižemo se na jačinu trbušnih mišića prema gore. Ajmo probat, izdahnite svaki put kad idete prema gore. Gore, dva i opusti, dolje i gore, dva i opusti, dolje i gore, dva i opusti, dolje i izdahnite, dva i opustite, dolje i izdahnite, gore i opusti, dolje i još, gore i dolje, i gore, izdržite još malo, i osam, gore i još. Gore i devet, gore i deset, i zadnji,
promijenite ruke, još jedan put i gore, dva i popusti, izdahni, gore i popusti, dolje i izdahnite, gore i popustite, dolje i izdržite, još malo, dolje i uvucite trbuh, ne popuštajte, i gore, dva i dolje, dva i gore, dva i dolje, osmi put i gore, dva i dolje, još malo i devet, gore i dolje, stani i gore i popusti. I oba koljena na prsa pifrajte lagano, odmarajte se, je, dva, tri, četiri, pet, šest, sedam, osam, odmorite malo trbušne mišiće. Ispružite noge ravno u zrak, malo savite koljena, ruke stavite s vanjske strane koljena, ispružite ih. Ajmo to isto. I gore, i zdavni, i dolje. I gore, i dolje. I gore, i dolje. I gore, i popustite. Dolje, i još malo. Dolje, i teško je, ali ajmo još malo. I popustite. I osmi. I popusti, i devet, i popusti, zadnji deset, i popusti, koljena na prsa, odmorite se, obujmite koljena, titrajte, ponovo ispružite noge u zrak, ispružite stopala, radit ćemo škarice, i jedan, dva, tri, četiri, pet, šest, sedam, zategni, jedan, dva, tri, četiri, pet, šest, sedam, pruži, jedan, dva, tri, četiri, pet, šest, sedam, zategni, tri, četiri, pet, šest, sedam, i popustite koljena na prsa, odmorite se, ispružite noge ravno po podu, istegnite ruke iznad glave, udahnite i opustite. Paralelno koljena, paralelno stopala. Radit ćemo vježbe za stražnicu i za bedra. Noge su nešto šire od kukova. Odižemo kukove od poda tako da težinu prebacimo na ramena. Ajmo probati. I odignite. Spusti. I odigni. Spusti. Ne savijat kičmu, digni. I odignite, spustite nikad do poda, i odignite kukove, i spustite, i odigni, i spusti, ne savijajte kičmu, gore, dolje, i gore, i dolje, još devet, dolje, zadnji, gore, i dolje, tako, ovo je bilo dobro. Sada ne pomičući stopala, spojimo koljena. Odignite karlicu snažno od poda, uložite napor u ovu vježbu. Ajmo pokušati. I gore, i dolje. Dižite kukove od poda, i dolje. I gore, i dolje. Ne savijajte kičmu, gore, samo kuk. Dolje. Stežite stražnicu. Dolje, i bedra, zatežite, dolje, i gore, i dolje, osjetite žarenje, gore, i dolje, i gore,
držite ga snažno, dolje. E, ovo je bilo dobro. Otvorite stopala, otvorite koljena. Ajmo to još jedan put. Pazite da ne savijete kičmu. I gore. Dolje. I gore. Dolje. Snažno. Dolje. Stegnite bedra. I dolje. Stežite stražnjicu. Dolje. Izdržite. Gore. Dolje. S otporom. I dolje. I osam. I dolje. I devet. I dolje. I zadnje. I dolje. Ovo je bilo teško, ali korisno. Ponovo rastavite koljena. Sada ćemo spajati koljena kada dižemo kukove prema gore i otvarati koljena kada spuštamo prema dolje. Pazite da nikad ne dotaknete pol. Ajmo probati. I zatvori, gore i otvori, dolje i zatvori, gore i otvori, dolje i zatvori, koljena i otvori, dolje i zatvori, gore i otvori, dolje i zatvori, gore i otvori, znam da boli još malo, gore i otvori, dolje i osjetite snažno, dolje i zatvorite, gore i otvorite, dolje još malo, zatvori, otvori, dolje zadnji zatvori, gore i otvori, dolje i popustite, znam da je boljela, ali je jako korisno. Spojite koljena, pritisnite ih na prsa, odmarajte noge. Sada ispružite desnu nogu, a lijevo koljeno pritisnite na prsa. Uhvatite se za zglob. Probajte koliko god možete više istegnuti nogu držeći se za zglob. Ako ne ide, uhvatite se za koljeno. Ide. Ajmo još malo probati. Titrajte nogom prema sebi. Odlično, popustite, sada drugu nogu i privucite i stegnite koliko god možete. Ako boli, popustite, titrajte. Odlično, oba koljena na prsa, odmorite se. Ispružite ponovo noge ravno na podu i stegnite ruke iznad glave. Udahnite. I opustite se. Za ovu nježnu glazbu radit ćemo vježbe na podu, vježbe za disanje i opuštanje. Legnite na trbuh, prislonite ruke u visini prsiju. Dižemo gornji dio tijela polako. I je, dva, tri, četiri, popusti. Nježno, gore, dva, tri, četiri, popusti. I gore, dva, tri, četiri, popusti. Ostanite ležat, primite lijevom rukom, lijevu nogu za gležen, lagano odižite od poda koljena i gore, popusti. Gore, popusti. Popusti zadnji gore, popusti, odlično.
Stavite ruke ispod brade, ispružite noge, dizat ćemo obje noge. Ajmo početi. I gore, popusti. I otignite noge, popustite. Odignite, popustite. Odignite, popustite. Odignite, popustite. Sad oba dijela tijela dignemo, ostanemo trenutak. I popustite. Izvucite ruke daleko ispred sebe, sjednite na pete, istegnite se. Sjednemo, spojimo tabane, otvorimo koljena van, ruke izvučemo u visinu ramena, izdahnemo i spuštamo kičmu na dole. Izdahni, dva, tri, četiri, udahni, dižite kičmu i spustite se, tri, i udahni. Ostanite, ispružite noge ispred sebe, to isto još dva puta. Šake i stisnite stražnicu, opustite, stisnite, opustite, stisnite, opustite, sad stisnite, držite, 5, 6, 7, 8, opusti, legnite natrag na leđa, koljena na prsa, sad polako dižemo koljena na čelo, izvučemo noge iza glave, primimo se za zglobove, držite se čvrsto i polako se spuštajte natrag, zadržavajte noge što više možete. I kad više ne možete, opustite i učučaj. Prstima se držimo za pod i titrete koljenima na dole. I izvucite koljena i popusti, titraj, tri. Četiri, istegni, ostanite visit, dižemo se lagano, kralježak po kralježak, i gore, udahnite, sada ćemo raditi nešto sasvim posebno. To zovemo izolacijama. Izolacija znači da ćemo razgibavati svaki dio tijela posebno. Posebno glavu, ramena, prsa, pa bokove. Počet ćemo od glave. Glava opisuje pola kruga s desna na lijevo, pola kruga s lijeva na desno, cijeli krug i još polovicu. Zatim uho ide desno-lijevo, pa onda brada naprijed-natrag, pa izvučemo bradu van, uvučemo unutra i onda profil desno, lijevo, pa još jedan put. Hajmo početi. Stanemo u raskorak, uvučemo trbuh, stegnemo stražnicu, spustimo ramena, ruke su malo u stranu, glava ide s desna na lijevo. I pola na lijevo, pola na desno, cijeli krug i još polovica. Na desno, pola, na lijevo, cijeli krug i još polovica, uho desno i desno, lijevo, desno,
napred, natrag, napred, napred, napred. Izvuci bradu napred, uvuci, izvuci. Desni profil, jedan, dva, tri, još jedan put. I pola na desno, pola na lijevo, cijeli krug. I još pola. I pola na lijevo, i pola na desno, cijeli krug. I još pola, uho lijevo, i lijevo, desno i lijevo, naprijed, natrag, i naprijed, natrag, i naprijed, izvuci bradu, izvuci, uvuci, izvuci, lijevi profil, jedan, dva, tri, desno rame, gore, sredina, dolje, sredina, i gore, sredina, dolje, bez sredine, i gore, dolje, i gore, dolje, i gore, dolje, gore, drugo rame, i gore, sredina, dolje, sredina, gore, sredina, dolje, bez sredine, i gore, dolje, gore, dolje, i gore, dolje, i gore, sad na iznjemce, desno, lijevo, još, i desno, lijevo, još. Ovo je bilo dobro? Prislonimo ruke na kukove. Izvučemo prsa prema van, u sredinu. Grbimo na natrag, u sredinu, ajmo još, i van, sredina, i natrag, sredina, još, i naprijed, sredina, natrag, sredina, naprijed, sredina, natrag, bez sredine, i naprijed, natrag, naprijed, natrag, i naprijed, natrag, naprijed, natrag, i odlično! Popustite koljena u širokom raskoraku, opustite bokove, trbuh, zatežimo stražnicu i guramo kukove prema naprijed 8 puta. I 1, popusti, naprijed, popusti, 3, popusti, stežite stražnicu, gurajte kukove naprijed, 6, i 7, ostan 8, sad natrag, i natrag, sredina, 2, sredina, 3, gurajte stražnicu natrag, gurajte natrag, 6, i 7, i 8, u sredinu, desno 1, i 2, i gurajte kuk, i 4, i 5, i 6, i 7, ostat 8, sad na lijevo, i 1, i 2, i 3, i 4, i 5, i 6, i 7, ostat 8, sada krug, i krug, i drugi, i treći, i četvrti, bravo, istegnite koljena, izvucite se ruke u stranu, ostanite trenutak, i popustite, bilo je odlično. Lijepite dlanove u spod i ispružite koljena i popustite u čučaj. Ispružite koljena i popustite u čučaj. I još. I popusti. I još. I popusti. I hodajte naprijed po rukama.
stanite u jednoj maloj piramidi i s nogama oponašajte hodanje. I hodaj, hodaj. Gurajte pete na pod što jače možete. I stežite tetive. 4, 5, 6, 7, 8. I vratite se natrag. Primite se za koljena, čučnite. I izvucite se prema naprijed. I stegnite kičmu u luku. Brada prema stropu, stražnica prema stropu. Izdržite, istegnite koljena, ostanite trenutak. Izgrbite, izdahnite, popustite se u čučanj. I lagano se dižemo natrag u početni položaj. I 1, 2, kralježak po kralježak. 5, 6, 7, 8. I udahnite, širite ruke u stranu. Vaše vježbanje za danas je završeno. Nadam se da vam je bilo ugodno i da ćete još vježbati.